Plaće igrača popularnih klubova, nastavljamo serijal, danas je na redu Fenerbahče. Ostanite sa mnom. Budimo realni, svi smo tu radi plaća balkanskih igrača, tako da ću samo brzo preletiti 15-ak turskih igrača koji imaju plaće od rasponu 3.500 eura tjedno do 40.000 eura. A jedan od možda najistaknutijih je bivši talent, svi ga se sjećate, Emre Mor na 40.000 eura tjedno. Dalje krećemo sa 10 stranih igrača, te također među njima su se našli naši balkanski igrači. Legenda Leonardo Bonucci na 41.000 eura tjedno. Naš Dominik Livaković 51.000 eura tjedne plaće. Dok Rade Krunić za tjedan zaradi 80.000 eura. Vrijednost spomena je malo poznatiji Turčin Cengiz Under također na 80.000 eura tjedno. Joshua King, bivši premijer ligaški igrač, također na 80.000 eura tjedno. Michy Batshuayi, dosta svima simpatičan lig, bivši igrač Chelsea, belgijski reprezentativac, 96.000 eura tjedno. A sada top 3 earnera Fenerbahča, Edin Dzeko na trećem mjestu te Dušan Tadić dijele istu plaću od